Kazaljke na onom slomljenom satu stale su prije točno 20 godina. Većina igrača gleda Joela Millera kao tragičnog oca koji je kroz postapokaliptičnu Ameriku pronašao drugu šansu za iskupljenje. Naughty Dog nam je zapravo podvalio portret vrhunskog predatora. Zaboravljamo tako priču o osvojenoj kćeri i plemenitom žrtvovanju. Mi ćemo ovdje pogledati čovjeka koji je gubitak pretvorio u čudovište puno prije nego što je uopće upoznao Ellie. Danas na Joystick Legacy-u otvaram mračni dosije krijumčara iz Bostona. Vadim činjenice o njegovoj lovačkoj prošlosti, brutalnoj taktici koju je koristio za masakriranje nevinih i pravom, duboko sebičnom okidaču koji je rezultirao onim krvoprolićem u bolnici. Vadimo istinu na stol. Prisjetite se trenutka u Pittsburghu, kada lovci lažiraju ozljedu na cesti. Joel u sekundi prepozne zamku. Pravi razlog za to leži u njegovoj mračnoj povijesti. On je godinama radio apsolutno istu stvar. On nije samo preživljavao, već je aktivno lovio ljude. Njegov brat Tommy ga je napustio upravo zbog tih noćnih mora. Joel je godinama predvodio bande koje su pljačkale, mučile i ubijale nenaoružane civile. Njegova nevjerojatna brutalnost u borbi prsa o prsa nije naučena u vojsci. To je instinkt iskovan kroz godine nemilosrdnog klanja nevinih putnika radi običnih cipela ili konzerve hrane. Svi primjećuju slomljeni sat na njegovoj ruci. Lako je to protumačiti kao običnu uspomenu na voljenu osobu. Gledajući to kroz psihološku prizmu lora, taj komad metala ima puno mračniju funkciju. On ga nosi kao fizički okov. Sat ga drži usidrenog u trajnom stanju preživljavanja. Svaki put kad pogleda na to razbijeno staklo, on podsvjesno gasi svaku emociju i podsjeća se da u ovom svijetu povjerenje znači smrt. To nije simbol ljubavi prema Sarah. To je njegov osobni mehanizam za potpuno gašenje savjesti prije nego što nekome smrska lubanju. A onda dolazimo do samog kraja igre i bolnice Fireflysa. Mnogi to nazivaju činom ultimativne očinske ljubavi. Psihološka pozadina tog masakra je puno surovija. Joel nije pobio cijelu bolnicu primarno kako bi spasio Ellie. On je to napravio kako bi spasio sebe. Njegov um jednostavno nije mogao fizički i mentalno preživjeti još jedan gubitak kćeri. Njegov napad na doktore je čisti, nekontrolirani refleks traume. To je duboko sebičan i metodičan čin nasilja u kojem on svjesno osuđuje cijelo čovječanstvo na propast isključivo kako bi zaštitio vlastiti razum od potpunog raspada. Kada zbrojite godine mučenja civila, namjerno gašenje savjesti i masakar zadnje nade za čovječanstvo, shvatite da ste cijelu igru zapravo kontrolirali glavnog negativca cijele priče. Jeste li vi primijetili onaj razgovor s Tomjem gdje priznaje svoju mračnu prošlost? Tipkajte mi to u komentare, želim čuti i vaše mišljenje. Bacite taj like, pretplatite se na Joystick Legacy za brzi lore bez cenzure i vidimo se naravno u idućoj epizodi, a svakako čekirajte i ostali sadržaj na kanalu. Pozdrav ljudi, bok!